pa smo vam priredili. Danas je vidjelo tko je drugi, pa smo vam priredili medalje i pegare, što će biti sad i uobičajeno. Pa evo, ja vam čestitam što ste bili drugi. Jučer je Novi Zagreb bio prvi, mi su dobili pegare i medalje za prvo mjesto. A mladost, kao mladost 2 je treći. Evo, pa ću vam ja sad malo podijeliti.